dragi naši ramnjaci i svi vi prijatelji Rame. U ime nas ramnjaka koji smo jučer pristigli iz naše Rame, zajedno sa našim dragim načelnikom doktorom Jozom Ivančevićem, mogu kazati da smo ponosni, neizmjerno radosni i uvelike počašćeni što smo večeras ovdje na ovom susretu zajedno s vama, dragi naši ramnjaci u inozemstvu. Naša Rama je mnogo puta opjevana u pjesmama i recitacijama. U ime ljubavi prema njoj opjevavamo je i danas, pa će nas toga na početku ovoga večerašnjeg druženja, večerašnjeg programa, pozdraviti Adrijana Dragić svojom recitacijom Sjećanje na Ramu. Rama moja, ljubavu svijuću. Ja se sam odšla daleko, nikad ću zaboraviti ništa. Još i danas, suze moje zbog tebe teknu, kao kiša koja pada na ramsku rijeku. U tuđini sada dane broji i cipi je svoju broju. Traži ovdje nešto tvoje, a ublaži boli svoje. Sve što tebi nalikuje, tvoje sunce ljepše gnije. Tvoje cvijeće ljepše cvijeta, najljepša si Ramo od cijeloga svijeta. Bez tebe su noći puste, dan vidi, nema kraja ovoj dvijeku. Uvečer, kada tiho zaspim, svoju majku skovila dobu. Kako vatru loži na ognjištu, da bi ogrijala svoju djecu. I kako svojim nježnim rukama ručak sprema, od majčinog lika ništa ljepše nema. Vidim sliku oca moga i bore na njegovom licu. Kako travu ramsku kosi, a na sebi ramsku nošnu krilost nosi. Sanjam svoju baku staru, kako sjedi na našem kućnom pragu. Oči naše ispuštaj ruke, molim Boga za djecu svoje ruke. I tada se probudim posjetivnog sna, pomolim se Boga ja. Da čuva moje najmilije i da me rani vrati što prije. Da me ponovno moje sunce grije, da ponovno svoje ljude gazim. Da me vjetre lice nije i zagrnim svoje najmilije. Ja ako umrem istog trena, da mi žao nije. Štovani prijatelji, dame i gospodo, dragi ramkinje, dragi ramci, svi dragi gosti koji ste došli na svih strana, od Rame, Graca, Beča, Linca, Velsa, Minhena, Kuštajna, Raštata i Innsbrucka, nema oke nas nema, jel? Osobita mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas našim starim kršćanskim pozdravom, hvala Isuse Marija. Pozdravljam vas u ime župe, plažnog kardinala Alojza Stepinca, Hrvatske krovne udruge Hrvatskog centra. Dobro nam došli na ovu prvu ramsku noć u Salzburgu. Kao što znate, ovo naše druženje je humanitarnog karaktera, sad prihod ide za udrugu Djeca Nade iz Rame. Pa smo se mi ispred župe krovne udruge Hrvatskog centra odrekli naše tradicionalne božićne veselice i podržali ovaj humanitarni projekat. Glavni inicijator ovog druženja je nogometni klub Rama. Ne mogu da ne kažem nekoliko riječi pohvale gospodinu Ivi Iviću koji utemeljuje nogometni klub Rama sa svojim sinovima koji su još bili dica. Evo su stasali u odrasle momke i polako preuzmaju brigu o vođenju kluba. Klub djeluje u Salzburgu u našoj Hrvatskoj ligi, pa bi zamolio mladog gospodina Marinka Ivića da kaže par riječi o nogometnom klubu Rama. Pozdravljam sviju u ime kluba, u ime organizacijskog tima. Večeras ovdje u Heidorfu. Hvala Isus i Marija svima. Ovaj, samo kratko o našem klubu. Naš klub je osnovan 2005. godine. I igramo uspješno u Hrvatskoj nogometnoj lizi u Salzburgu. Zadnje godine smo osvojili po drugi puta naslov prvaka. Ove godine malo iđe nas lošije, ali opet smo među prvima, kako bi rekao. I ova večeras, ova noć, to bi zahvalio svima koji su svoj trud ulagali da ovo večeras organiziramo sve. Hvala konobarima što večeras rade. I hvala isto također našim sponzorima.
Ivanu Pavloviću, Davoru Drežnjaku. Hvala vam su nam glavni sponzori ove noći večeras i naravno svima ostalima. Naš sponzor našeg kluba, gospodin Mašić, večeras nije tu, njemu želim isto zahvaliti na suradnji. A tu je, jel? Nije. Niko Mašić, hvala i također jedno veliko hvala Branimiru Krištiću. Sada pozdravljam našeg gradonačelnika, dame i gospodina doktora Jozu Ivančevića. Svi znamo da se za vrijeme doktora Jozu Ivančevića dalo puno pozitivnih projekata. Prilikom posjeti je rodu rame čuje i uvijek spontano glas naroda. Ma brte li, čovjek u god krenje stvarnije se teste, čovjek se zauzima za svoj narod. Pa bi zamolio gospodina gradonačelnika da se obrati za par riječi, informira nas koji su sljedeći važni projekti u rami, da li mi iz dijaspore možemo ponuditi suradnju. Uvaženi gosti, dragi zemljaci, ramkinje i ramarci, članovi i prijatelji nogometnog kluba Rama Salzburg. Izuzetna mi je čast što vas večera stoji u Salzburgu mogu pozdraviti kao naše općine i prozor Rama. Jer je kako je svatko od vas došao od svoje obiteljske kuće tražeći bolje sutra za sebe i svoje obitelj. Nije bilo nimalo lako promijeniti svoju životnu sredinu, mijenjati mentalite življenja kao i učiti novi jezik. No unatoč svim velikim promjenama nikada niste zaboravili svoj rodni kraj, svoju vrhu kuću, zavičaj i njegove ljude. Nikada ne zaboravljate nego se neprestano vraćate u njega i neprestano ga nosite u svojim srcima. Upravo ova večer pokazuje to. U nami se zadnjih dana dosta radi na poboljšanju infrastrukture, pokušavamo probuditi uslova u građevinu, te raznim poticama privlačimo strane ulagače da ulože i pokrenu ozbiljniji posao u rame. Teško ide i gotovo nekada nemoguće. Nesigurna država, teška gospodarska situacija kao da se zaustavili ulaganja, a naprosto ona koja idu prema našoj državi Bosni i Hercegovini i našoj općini. Teško jest, ali ipak ima nade i nadaju se pomaci nabolje. Svakako svoj doprinos svoja razvoja možete dati vi. Jedan od načina jest organiziranje ovakvih humanitarnih večeri. Hvala vam što ste ovu večer posvetili našim najpotrebnijima, našoj djeci, posebnim potrebama njihovoj ulozi djeca Rame. Svaki vaš doprinos ovoj djeci će dobro doći. Naša općina sukladno svojim mogućnostima sudjeluje u razvoju udruge, a u svojoj budućnosti planira izgradnju jednog dnevnog centra za smještaj i boravak djece sa posebnim potrebama. Dragi prijatelji, u ime svih građana naše općine, ja vam se svima zahvaljujem na vašem daru i doprinosu za ovu djecu nade. Vama i vašim obiteljima želimo sretan Božić i novu godinu, obilje obiteljskog blagoslova, sreće i zajedništva. Hvala i živjeli! Diese Ereignisse vor 20 Jahren sind große Tage lange vorbei und Geschichte, aber es wäre wichtig, dass es mich sehr bewegt und auch meine Lebenseinstellung und meine ganzen Gedanken und auch viele Freude zum Beispiel gehört und gebracht haben. Und nochmals herzlichen Dank und jetzt bin ich für die Tage. Nego zaželjeti na ovo što je danas noćno. Našto želimo zaslati Božje blagoslov da ostane trajna jedna baština, sad ne znam da li ću krivo reći, Ramaca ili Ramljaka, ispravite mi, koga? A isto ti je to ova doma, neka bude i Ramaca i Ramljaka ovdje i neka se to ponavlja, pogledaj to u mladost.
ne budemo li mi na njih prenijeli ljubav prema ognjištu, ostaće oni izgubljeni na vjetrometini pustoj ovoga svijeta. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, kao kršćani i znamo najveću, koji isključuju se učenike, koje smo je naučili na krivima svima, izmolimo vas u njemu prije ovog zajedničkog druženja Kristova. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, a mi i otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Već nekoliko godina. Evo, većina članova nije danas
biti ovdje sa nama, ali evo predstavit ćemo naš put sa džanskom sekcijom igrokaz borbe koja se naziva borba između dobra i zla. Borba koja je, vjerujem, svaki dan prisutna u životu svakoga od nas. Ovim igrokazom prikazat ćemo kako se Isus bori za života svakoga od nas protiv poroka modernog doba koji svaki dan hara i zarobljuje dušu mladoga čovjeka. Yeah.
Okay.
vas i ja dugo da radi, pa će puni, a vino se slavi. Čuvaj rođo, bi se ostali da družite i dobro ga vida. Ona prizorila, dame svoje toko
Marko moj, ja u bijelom gore stoj, volit ću te Marko moj, ja u bijelom gore stoj, volit ću te Marko moj, ja u bijelom gore stoj. Hey, mom.
momci iz toga sela.
Hallelujah. Sada želim zamoliti svoju dragu kolegicu Mirjanu da nam kaže još par riječi o ljepotama i životu u našoj rani. Okružena planinama, s istoka Ivan Planinom i Vidovnjom, sa sjevera Radušom, sa zapada Ljubušom i Vranom i jugo Čvrsticom, zajedno s prekrasnim Ramskim jezerom, čine naš dragocjeni biser koji se tako lako ne zaboravlja i ne ostavlja. Koliko je samo puta Rama bila ubijana i ranjavana, ali nikad ubijena i ranjena. I dalje se uspjela održati i opstati radi svojih Ramaca, radi svojih ljudi. Zar su tek tako naši branitelji davali svoje živote, da bismo sve napustili i otišli bez pozdrava? Ne! Ipak mislim
da je to upravo razlog zbog kojeg smo se večeras ovdje sastali. Mnogi se iseliše i odoše iz Rame u tuđinu, ne od dragosti i želje za odlaskom, već pod političkom prisilom ili trbuhom za kruhom. U tuđini su našli svoje gnjezdo, ali nisu našli i svoj životni smiraj. Vjerujem da u srcu svakoga od vas, svakog iseljenog Ramljaka i Ramkinje, živi i planti želja za pravo povratkom i ljubav prema Rami. Ramci koji su bili prisiljeni otići i napustiti našu Ramu, pozvali su tu svoju Ramu nazad k sebi. Neću, ne prevazija, hajme sa prošena.
cela Lena, umoran sam, ljudem sa terena. Od naših članova i korisnika. Evo ja ću ukratko reći par riječi o našoj udruzi koja je osnovana 2003. godine i trenutno broji 59 članova različite starosne dobi kao i različitog stupnja oboljenja. Radimo u tri male prostorije, a u protekle dvije godine realizirali smo preko 30 projekata, među kojima bih posebno izdvojila prošle godine da smo po prvi put u našoj općini obilježili Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Ove godine smo imali izložbu radova i rukotvorina gdje uz našu udrugu sudjelovalo još 8 organizacija osoba sa invaliditetom sa područja Bosne i Hercegovine. Posebno bih istaknula radionice koje radimo gdje vi imate priliku kupiti i pogledati radove gdje radimo. Sada bih se zahvalila našim organizatorima kao i sponzorima te načelniku naše općine koji je omogućio naš dolazak ovamo. Mi smo pripremili jednu zahvalnicu da vas sjeća na ovaj dan, kao i ramsku zastavu, nadamo se, koja će pratiti vaš klub i donositi vam pobjede, te sliku i rukotvorinu naših članova koja će krasti vaš zid u Uredski. Yeah!
slijedi aukcija slike umjetnika Zdravka Šekerije. Slika je, dakle, s motivom Svete obitelji, vrlo simbolično za ovo vrijeme u kojem se nalazimo, vrijeme Adventa i vrijeme koje nam dolazi, vrijeme božićnih blagdana. Dragi prijatelji, slika je prelijepa kao što vidite. Imamo kupca, Sportski savez je ponudio 300 euro za sliku. Pa sad ako neko ima želju da da više, euro više pripada njemu, a prihod od ove slike ide isto za udrugu Djeca Nade. Ima li kandidata? Prva ponuda 300. Možete podići ruke. Samo podignite ruke koji ima interesa. Evo imamo... Gospodin Davo Drežnjak, 310. Ajmo dalje. 400. 400, gospodin Remić. Zahvaljujemo. Gospodin Remić, 400 euro. Ima li još interesanata? 410. 410, gospodin Davor Drežnjak. Sportski savez 500 eura. Idemo dalje. Idemo dalje. Slika pripada Sportskom savezu 500. Zahvaljujemo gospodinu Remiću. I... Molim pljesak za gospodina Remića i Sportski savez. Gospodin Šukuru kupili sliku za 500 eura. Hvala vam na veliku dužnosti. Evo, vidite ljudi moji, izra me izvjetno sela su došle. Evo, Remiću hvala, puno sreće. Idemo dalje, dragi naši, idemo dragi, dalje. Evo slika panorama rame. Da, nama od gradonačelnika, a mi smo odredili, dajemo sliku dalje na opciju. Isto prigod ide za udrugu Djeca Nade. Počinjemo sa jednim malim iznosom 100 euro. 100 euro. Početni iznos 100 eura. Ima li netko tko nudi više, neka digne ruku. Evo imamo, čini mi se da je netko digao ruku. Ipak nije. Ima li kandidata? Početna cijena? 100 eura. 100 eura početna cijena, ima li netko da nudi više? Evo, moj Marko nudi 110. Marko, vadi pare. Dalje. Došli smo do 110 eura. Slika pripada moj Marku, 110 eura. Ima li još kandidata? Ostajemo li na 110 eura? 160 eura. Ima li netko da nudi više od 160 eura? €160. Ima li netko da nudi više za ovu vrijednu sliku? 170. 170 eura. 180 eura. 200. 200 eura, nudi naš Joža. 200 eura. Slika prodana, 200 eura. Ajmo dalje da ne gubimo vrijeme. Dragi nogometaši, ja mislim da svako bi želio ovako nešto obući. Ovo je dres od Nike Kovača sa prvenstva iz Njemačke. Sa potpisom. Mali nezazaj. Na gefilšt. Počnemo sa 50 eura. Ajmo dalje. Čači zovni mali pare na sunce. 200. Ajmo dalje. 100. A prodano. Mladi gospodin. 200. A mali zlatić vidjeti. 200 prodano. Čestitamo. Čestitamo. Sve najbolje. Čestitamo.
Ali Ile, naše kate iz Pongao, Ramac, čestitamo i na povuče na sljedeće turnijeru. Hvala Ile. Majka na ognjištu sama, djeca puše prozore otvori, ko da staru majku razgovori. Djeca puše prozore otvori, ko da staru majku razgovori. Da ti pružim, niti ješće da se
sve što biješe tako lijepo, sve će vrijeme jednom skriti, ali ti nećeš pored mene, niti ja pre tebe biti. Rumena je, sva teška rada, pod pečatjoj, sa
su lecijeku pa kaže ej, došao sam, oho, oho, ja jer kad prijatelju ne zadrža sam a ja sam sad dovoljno star mogu kazat jedno vam da se oko mene pise ne zovu se golubice ne da se duce ne pjevaju što ne znaju i ne znaju ne. Let's go.
Hvala, dragi prijatelji, posle ovog seta ide Draga Paca Umbola! Thank you.
braćo moja, čađa u ti gredu, čađa u ti gredu, čađa u ti gredu. Već sam se prodo i ti si u redu, i ti si na redu, i ti si na redu. Oh, yeah.
prijatelj ostali, vidiš kako me se na ljubavi. Čuvaj prvu ljubav, prijatelju stari, vidiš kako mene se na ljubav rani. Još 20-20 minuta za tombole, bogata tombola kreće za neki 15-20 minuta. Druga ljubav dođe k meni, ja napustim svoje milo, druže ruka drugoj ženi. Ja napustim svoje milo, druže ruke drugoj ženi. Čuvaj prvu ljubav, prijatelju stari, vidiš kako mene se na ljubav rani. Čuvaj prvu ljubav, prijatelju stari, vidiš kako mene se na ljubav rani. Prva tombola, poklon paket, sponsor Vrt, Red Bull i Darko Tomašević. Idemo s izvlačenjem brojeva. Uzmi jedan. Hvala ti. Izvučeni broj glasi 940. Dakle, 940. 940, čestitamo. Sjedimo, broj je ispravan, 823, čestitamo. 90, čestitamo. To je prazno. 902, čestitamo. Ponovno poklon. Čestitam. Hoću ja tebe poljubiti. Do nada. Je li to tombola ili? Glasi 439. 439. Dakle, paket vina, sponsor NK Rama. 937, tako? Prethodni broj je ispravan, a novi broj glasi 602. 887, izvučeno je broj ispravan, izvučeno se sljedeće. Nadam se da veličina paše. 995, broj je ispravan, idemo dalje. Izvučeni broj je ispravan, 507, čestitamo. Idemo dalje s uplaćanjem broja, a sljedeća nagrada je, pazite sad, prenoćište, menjik ili osmi mjesec, sponsor Hrvatske zajednice Herceg Bosna, Minhen. Pozdravljam vas u ime Hrvatske zajednice Herceg Bosna, Minhen. Prvi put smo ovdje sa vama, prvi put sa gospodom iz Rame i jako se fino osjećamo, fino nam je s vama i doći ćemo ponovno. I boravak u Crikvenici, Novi Vinodolski, sponsor Dragan Pan. Hvala ti. Izvučeni broj glasi 158. Glavna nagrada, boravak u Puli, 14 dana, za cijelu obitelj, 6. ili 9. mjesec 2012. godine, Vila Salzburg, sponsor Joža Dragić. Dakle, 14 dana za cijelu obitelj u Puli, a izvučeni broj glasi 4, 1, 8.
418. 8418, čestitam. S ovim smo završili izlaženje večerašnjih tombola. Moja biti, da li čanje, ja ću te odjeti.